Hvala svima, hvala vam što ste došli. Kao što vam je već poznato, Most na ove izbore za Europski parlament izlazi u koaliciji sa Hrvatskim suverenistima, s kojima smo bili saveznici sa donetom završenim parlamentarnim izborima i sa Hrvatskom strankom prava. Namjera nam je bila okupiti zdrave, nekompromitirane snage od centra na desno. Želimo formirati stabilan blok na kojeg se ljudi mogu osloniti. To je posebno danas važno u ovim trenucima kad vidite na koji način je Domovinski pokret izdao svoje birače. Mi želimo se dogovoriti s ljudima koji drže do svoje riječi. Mi smo pokazali da se držimo predizbornih obećanja, postupili smo upravo onako kako smo i obećali, zato što je za nas riječ svetinja. Također, mi želimo poručiti i biračima Domovinskog pokreta da ćemo se boriti za njihovo povjerenje i da za razliku od njihovih dojučerašnjih predstavnika, mi ih nećemo izdati. Most i partneri su suverenistička opcija. Dakle, mi želimo funkcionalnu Europsku uniju. Europsku uniju koja se bavi onim područjima koji su od dodane vrijednosti za države članice, a ne Europsku uniju koja se pokušava gurati, nametati i biti uteg tamo gdje joj nije mjesto. Mi ne želimo Europsku uniju koja pokušava oduzeti ovlasti državama članicama. Želimo funkcionalnu Europu koja pokazuje viši stupanj suradnje u onim segmentima gdje to je potrebno državama članicama. Također, mi smo kršćanska opcija, dakle, za zaštitu života, za zaštitu dostojanstva svake osobe. Iz tog razloga nećemo pristati na bilo kakvu ideološku kolonizaciju, na bilo kakav način nametanja moralnog relativizma koji se danas pokušava gurati kroz zakone, inicijative, dokumente Europske unije. Za nas je obitelj središnja društvena čestica, brak muškarca i žene njezin temelj. Iz tog razloga smatramo da se u Europskoj uniji treba napraviti dugoročno održivo društvo i sigurne sredine za naše obitelji. A to je jedino moguće ukoliko ćemo potencirati stvaranje zajedničkog vrijednosnog okvira, koje će onda trebati prigrliti svi oni koji dolaze u Europu i žele tamo živjeti.